Danas ovdje predstavljamo Zagrebačko psihološko društvo, nevladinu organizaciju i strukovno udruženje koje okuplja psihologe i psihologinje na području grada Zagreba koji rade i žive u gradu Zagrebu. I pokrenuli smo našu udrugu 2017. godine motivirani željom i potrebom da učinimo glas naše struke vidljivijima, osobito u kontekstu različitih društvenih kriza kroz koje smo tada kao društvo prolazili. I željeli smo ponuditi neka znanja, saznanja dobivena istraživanjima iz ono što nudi psihologija kao znanost, ne bi li bolje razumjeli kako smo, ono što nam se događa i zapravo neke promjene i procese kroz koje prolazimo, bilo kao pojedinci ili kao društvo u cjelini. Naše djelovanje se sastoji zapravo ponajviše kroz pisanje za tekstova za naš web, gdje nudimo objašnjenja različitih pojmova s kojima svakodnevno se susrećemo u našem životu, baratamo u svakodnevnoj komunikaciji sa prijateljima. Različita istraživanja i rezultate tih istraživanja kojima se objašnjavaju različiti psihički procesi i neke naše reakcije i ponašanja kojima isto svakodnevno svjedočimo i kroz koje prolazimo, ali i dajemo neki osvrt na događaje i procese u društvu iz perspektive i pozicije psihologije koristeći znanja koja imamo. I ovim prilikom bi se željeli nekako, jako nam je drago da su čitatelji prepoznali naš rad i ovaj doprinos. Osobito nekako nam je važno u ovom periodu od kad je pandemija COVID krenula, gdje smo imali čitav niz aktivnosti i vježbi koje smo nudili, nadajući se da ćemo našim sugrađanima olakšati bivanje u jednom stanju koje je zaista teško, nepredvidivo i na neki način sve nas je prvi puta zateklo ta jedna zapravo nenormalnost i neuobičajenost našeg života. Pa evo, drago nam je da je taj rad prepoznat i nadamo se da su čitatelji dobili neki komadić podrške koji smo mi htjeli odaslati.